Pazite, naime, polazimo od same činjenice da su postoje takozvani vlaški statuti. I uvijek se govori o Vlasima, prema tome ne možemo, isto bi tako onda kazao da ne možemo sve pravoslavce proglasiti Srbima. Dakle, vlaško stanovništvo, stočarsko stanovništvo bilo je pravoslavne vjere. Osim oni koji su dolazili u katoličke kraje, poslije se prešli na katoličku crkvu. U prvoj polovici 19. stoljeća u pravoslavnoj crkvi u Hrvatskoj bili su vrlo snažni sukobi velikosrpske struje i unionista, pristalica Unije s papom. Pogodovanje Austro-Ugarske pa i ubojstva svećenika unionista omogućili su prevladavanje velikosrpske struje. Kad se počeo razvijati u Dalmacije, narodni preporod u šestom, sedmom deceniju 19. stoljeća, kada su pravoslavci Dalmacije se zauzimali za sjedinjenje sa majkom Hrvatskom. Njima je Hrvatska bila majka. E sada, ako ovo postoji, već postoji unija u Marči, od Žumberka, jeli? I sada pokazuju oni mogu biti dobri Hrvati, mogu biti pravoslavne vjere, odnosno istočnog obreda. E to je za Austriju posebna opasnost da sa ove teritorije gdje su bili pravoslavci može početi osjećati hrvatski, ujedini se sjever i jug i to je jaka politika iz koje oni mogli manipulirati. Zato su oni podržavali i dozvoljavali da se šire ideje Milutina Garašanina koji je 1840. godine dalje, sa svojim načrtanijem pravio plan Srbi sve i svuda. Opet, poistovjećujući sve Srbe sa pravoslavcima. Što apsolutno nije točno. Nije bez razloga 1989. godine ponovno štampana, reprint, knjige Pravoslavna Dalmacija i na veliko se davala ljudima u ruke, da i u kojima se htjelo iskonstruirati kako su od vajkada prema Nikodimu Milošu, čak još od prije kralja Tomislava pa dalje, sve su to bili, sve bili pravoslavni. To je jedino Miloš tvrdi, nitko drugi na svijetu nije tvrdi da su Hrvati bili pravoslavci. I da su crkve u starini sve to bile pravoslavne crkve, a onda da su pod Mađarima oni pravoslavne pred crkve pretvarane u katoličke. E sada, kad to običan čovjek čita, a knjigu je napisao episkop, e pa valjda neće episkop plagati. Na opustjelim područjima ostale su brojne katoličke crkve koje su ustupljene pravoslavnom stanovništvu, što dokazuju i njihove osnovne romaničke arhitekturne karakteristike. Dakle, katolici su bili širokogrudni, pa dajmo im. Nemo ide govoriti službu Božju, pa neka govori to. Dakle, sa strane katolika nije bilo neprijateljstva. Samo je politika ona koja je bila unašala nemir i nezadovoljstvo, kao što i ovdje velikosrpska politika, da se ima slobodno kazati, kao je stajala Srpska akademija nauka i pojedini vrhovi pravoslavne crkve, ne možemo reći svi, jer to nije bilo pošteno reći, ali koji su uporno htjeli poistovjećivati pravoslavlje i srpstvo i sve pravoslavlje pretvoriti u Srbe. Osim nebrojenih zvjerskih zločina nad stanovništvom, izvršen je i kulturni genocid, a posebna meta su bile katoličke crkve. Cilj je bio izbrisati svaki dokaz postojanja katoličanstva na ovim područjima, namećući pravoslavnu baštinu kao jedinu, a time isključivo povijesno postojanje samo pravoslavnog življa na okupiranim prostorima. A da se ne bi dokazalo da je bila katolička, primjer je Benkovac. Kada je srušena crkva Male Gospe, nisu poravnali samo, nego su ih temelji iskopani. Zašto? Jer po temeljima se vidio da bi se bilo da je katolička crkva. To je bio napravljen poslije Perivoj, jeli? I kao rektor nije bilo nikada. Ako će iskopati, opet ništa nećeš naći. Jeli?